nešto tradicionalno, a nešto novo. To su ukratko ASIC Scale Cumulus 23 MK. Krenimo od ozgo prema dolje. Cijelo je gornjište izrađeno kao monosok. Rastezljiv pleteni materijal osigurava da vam ove tenisice pristaju kao čarape. Osjećaj je baš takav. Ta rastezljivost gubi se kako idemo prema peti, koju tenisica obuhvaća sigurno i čvrsto. U srednjem dijelu potplata smješten je flight foam materijal, zaslužan za udobnost i odzivnost, uz očuvanje male mase. Ublažavanje udara o podlogu osigurava gel tehnologija, smještena u prednji i stražnji dio tenisice, a Ahar Plus kombinacija gume osigurava dobro prijanjanje za podlogu i sporo trošenje potplata. Kome su namijenjene ASIC Scale Cumulus 23 MK? Prije svih, cestovnim trkačicama i trkačima s neutralnim stopalom, onima koji na trčanju traže mekoću i ugodan osjećaj pri svakom koraku. Biće odličan izbor za svakodnevni trening, a zbog svoje umjerene mase i velike udobnosti i za duge utrke. Kao da trčite na oblaku. ASIC Scale Cumulus 23 MK.